Lijep pozdrav u TV komentaru, poštovani gledatelji. Puno je vaših reakcija izazvala naša nedavna emisija o ponovnom poskupljenju ribolovnih dozvola u kojoj je gostovao ribič iz Višnjevca Danijel Šimunović i ukazao na niz problema u sustavu ribarenja u Hrvatskoj, ali iznio oštre kritike na račun Hrvatskog športsko-ribolovnog saveza. Reagirali su iz krovne organizacije ribiča, ističući kako je gospodin Šimunović iznio niz neistina, krivih podataka i neutemeljenih optužbi, čime kaže narušio ugled i dignitet saveza. Zato je s nama večeras predsjednik Hrvatskog športsko-ribolovnog saveza Vladimir Sever, kako bismo uvjetno rečeno čuli i drugu stranu u cijeloj ovoj priči. Lijep vam pozdrav i dobro nam došli u emisiju. Hvala na pozivu. Lijep pozdrav svim gledateljicama, gledateljima i mojim sportskim ribolovcima. Slavonske televizije. Da, evo, pozdravat ćemo i naše gledatelje, kao što to uvijek činimo u ovoj prigodi, da nam se pridruže u razgovoru. Nazovite nas na naše brojeve telefona 031-203-444 i 031-203-666 ukoliko vas, dakako, evo, zanima ova tematika. Evo, na početku samo predlažem da kratko podsjetimo na tu emisiju od 3. siječnja, kada je u ovome studiju gostovao gospodin Danijel Šimunović, ribič iz Višnjevca. Rekao je kako su ribiči izuzetno nezadovoljni zbog novog poskupljenja ribolovnih dozvola, koje su u godinu dana sa 66 eura poskupile na 100 eura, ali i da je još veći problem to što one vrijede samo za jedno ograničeno područje umjesto za primjerice cijelu Hrvatsku. Upozorio je i na to da stvari u sustavu kao i u samom savezu ne funkcioniraju na pravi način i u korist rekreativnih ribiča, te da u svemu ima posla i za državno odvjetništvo. Evo, kako biste vi to komentirali na samome početku? Pa evo, iz tog razloga sam i kao predsjednik Ribolovnog saveza Hrvatske zamolio da danas budem gost i da pokušam svojim sportskim ribolovcima, ali isto tako i javnosti koji nisu možda sportski ribiči, evo večeras će pratiti ovu emisiju, da dobiju malo bolju informaciju o Hrvatskom ribolovnom savezu, o zakonskim regulativama i ustroju na koji način zapravo mi svi funkcioniramo. Pa da krenemo na neki način od početka. Evo, ako pogledate samo malo na mom stolu, znači, ovo je samo za zakon o slatkovodnom ribarstvu, zakon i svi podzakonski akti po kojima moram ja kao predsjednik Ribolovnog saveza Hrvatske raditi. Isto tako svi predsjednici županijskih saveza, svi predsjednici zajednica ribolovnih društava i isto tako sve udruge, klubovi ili društva kako su već registrirani na prostoru Republike Hrvatske. Hrvatski ribolovni savez je kao krovna organizacija, znači, osnovana 1935. Evo, iduće godine slavimo 90 godina uspješnog postojanja i djelovanja i sa ponosom moram dati jednu informaciju da zapravo taj Hrvatski športski ribolovni savez je opstao na ovim područjima i bio je uvijek nositelj svih organizacija i aktivnosti kroz sva udruženja koja su po zakonu u kojem vremenu je bilo kakvo društvo ili tako dalje su postojala, tako da smo mi uvijek kao krovna organizacija bili na servis usluzi našim udruženjima i sportskim ribolovcima. Prije svega treba naglasiti da Hrvatski sportski ribolovni savez, sve županije, znači, koje imaju saveze i isto tako zajednice ribolovnog društva i udruge, su van stranačka organizacija. Znači, mi nismo nikakva stranačka organizacija i pokušavamo da kroz naš sustav nema politike. Ono što treba istaknuti da je hijerarhija složena vrlo jednostavno, a to je da su prva karika u lancu po statutu županijski savezi koji delegiraju u Hrvatski ribolovni savez, u upravni odbor svaka županija po jednog predstavnika, a isto tako u skupštinu na bazi broja ribolovaca. Pa ako je na ovome području Osječko-baranjske oko 8000 i nešto ribolovaca, onda oni imaju pravo na 9 delegata. Jer je sustav složen 1001 ribolovac, 2 delegata, 2001, 3 i tako dalje i tako dalje. Iz tog razloga moram reći da su ispod, znači, zajednice i onda su udruge i društva. Postoji ono što je našim ribičima jako vrlo važno i bitno, a to su ovlaštenici ribolovnog prava. Ali prije nego što krenem na ovlaštenike ribolovnog prava, želim dati jednu informaciju da naša javnost i gledateljstvo, prije svega gledateljstvo, onda i moji sportski ribolovci znadu, a možda nisu za to znali, pa evo jedan podatak koji je vrlo interesantan. Stvaranjem Hrvatske države
1991. godine, znači prvi nacionalni savez i sport koji je pod hrvatskom zastavom nastupio na svjetskom prvenstvu u ribolovu je bio športski ribolov, to je Hrvatski športski ribolovni savez, je prihvaćen u svjetsku federaciju FIB-SEDUS i u Mađarskoj, u Segedu, smo nastupali mi i susjedi naši Slovenci pod svojim zastavama. Jugoslavija se još nije raspala. Hrvatska je priznata 15.1.1992. Tako da je to jedan podatak vrlo važan da smo mi već onda kao ribolovci bili prvi nacionalni savez koji smo nastupili na svjetskom prvenstvu i zastupali svoju zemlju kao sportski ribolovci. Ako govorimo o tom sportu, moram dati jednu informaciju koja je jako važna, a ona se sastoji od sljedećeg. Sport, to je, ako vidite, u našim medijima prezentiran kao jedan veliki ambasador naše zemlje. Tako smo i mi, sportski ribolovci, isto ambasadori svoje domovine. Zašto smo ambasadori? Sada ću vam reći. Mi smo članovi Svjetske federacije FIB-SEDUS. Ja sam i dopredsjednik Europskog ribolovnog saveza, znači EAF. Mi smo članovi RAJPA, mi smo članovi Alpe Adria, mi smo članovi znači raznih udruženja, a na kraju u športskom smislu i članovi smo Hrvatskog olimpijskog odbora. Kad smo dobili javna ovlaštenja, znači kad smo dobili javna ovlaštenja kao nacionalni savez po zakonu o slatkovodnom ribarstvu, znači u javnim ovlaštenjima jasno i glasno stoji. Znači to je da mi moramo raditi kao nacionalni savez na unapređenju športskog ribolova. Iz tog razloga Hrvatski ribolovni savez je svojim aktivnostima kroz ovaj cijeli niz godina uspio razviti natjecateljski ribolovni šport i isto tako je napravio jako veliku priču rad sa mladima. Znači sa najmlađim uzrasnim kategorijama. Kup Hrvatske za kadete i kadetkinje ove godine je 68. po redu, za juniore i juniorke 66. Vidjeli ste da u Slavoniji su bila svjetska prvenstva, bilo je u Međimurju, bilo je u Zagrebu, bilo je u Kutini. Opet smo dobili svjetsko prvenstvo ove godine šaranskog ribolova i sljedeće godine Našice, Đakovo. Da ne nabrajam sve te manifestacije koje mi kroz Hrvatski ribolovni savez Hrvatske organiziramo i imamo poštovanje od Svjetske federacije. To je uspjeh rada jedne krovne organizacije, svih mojih suradnika, svih mojih županija, zajednica i svih sportskih udruga, društava i klubova. Ono što je još jako važno, da svi dobro znajete, predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, 2019. dala jedno veliko priznanje Ribolovnom savezu Hrvatske za doprinos u promidžbi Hrvatske ne samo kao nekakve športske destinacije i u organizaciji športa, nego i u promidžbi ribolovnog turizma, jer oni kojima ću sada najviše pričati o ovlaštenicima ribolovnog prava, a to zanima naše ribolovce, oni su svojom politikom zajedno sa Ribolovnim savezom Hrvatskoj stvorili mnoge vode u Republici Hrvatskoj u lovi pusti. Krenula je priča od 2000. godine na jezeru Jošava, a onda na kraju je se proširilo uglavnom na veliki dio zatvorenih voda, gdje danas Hrvatska spada u red tri najjače zemlje, ne u Europi, nego u svijetu za športski ribolov šaranskog ribolova. I upravo zato smo i dobili dva svjetska prvenstva sad za redom, jer smo destinacija top, the number one. To, kad neko kaže da taj ribolovni savez Hrvatske ništa ne radi, da mi ništa nismo uradili, ne prihvaćam tu konstataciju, jer i priznanje od predsjednice Republike, tu povelju za ono što smo radili i promicali Hrvatsku kroz športski ribolov i za ribolovni turizam, je jedno priznanje koje se ne dobiva olako, nego se provjeravaju svi podaci da li su vjerodostojni i evo ja se s time ponosim da je Hrvatski ribolovni savez dobio to priznanje. Sada, što se tiče financiranja, samo da još kažem par riječi o natjecateljima. Stalno je kritika da natjecatelji troše novac sportskih ribolovaca. Nije točno. Znači, naši ribolovci koji su u društvima, udrugama, klubovima, oni na neki način kroz javni poziv, kroz općine, gradove, županije javljaju se u svoje sportske zajednice i ostvaruju mogućnost financijskih sredstava za svoja natjecanja u tim ligama.
kategorijama, gdje već i disciplinama u kojima nastupaju. Isto tako moram reći da svjetska prvenstva, i ovdje ću se javno zahvaliti i svim prijašnjim gradonačelnicima i županima i sadašnjim, znači, čelnim ljudima grada i županije, koji su pripomogli svaki puta u organizaciji, da li velikih državnih prvenstava ili svjetskih. Znači, pomogne nam uvijek općina, grad, županija i kotizacija. Znači, to su sredstva koja se koriste kod tako velikih manifestacija, a u sustavu natjecanja, znači, državnih prvenstava u Hrvatskoj, sami ribolovci kroz javni poziv ostvaruju sredstva, plaćaju kotizacije i iz tih kotizacija se vrši natjecateljski sustav. Tako da mi gotovo ne trošimo ni jednu lipu, ni kunu što se tiče od onih ribolovnica što oni uplaćaju, to je za nešto drugo, a to ću reći o čemu se radi i kud taj novac ide. Sada ćemo otići na ovlaštenike ribolovnog prava. Ali ja vas molim, da, evo, da zadržite misao. Imamo već duže vremena telefonski poziv, nisam vas htio prekidati, pa idemo evo nakratko da nam gledatelji ne čekaju dugo. Evo, neko nam se želi uključiti u emisiju, pa idemo čuti evo, što nam želite reći, kako i na koji način želite izraziti svoje mišljenje vezano za ovu temu. Evo, tko je s nama? Halo, halo, čujemo li se? Halo. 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 Lijep vam pozdrav, da, u eteru ste, evo, izvolite. Dobro večer, lijep pozdrav, Dario ovdje. Dobro. I ja bih vas molio, prvo, preskočio je gospodin, preskočio je jednu jako, jako bitnu stvar. Preskočio je iznijet financiranje. Gdje i koliko novaca? Dakle, ribolovnice ja iz Osijeka zovem. Dakle, u Osijeku morate imati 6 ribolovnica da bi ribolovili na otvorenim i zatvorenim vodama. Eto, ja ću usput ispomenuti, ja imam HRVI status dragovoljaca, maloljetni rata i svega, ali moji sinovi su sad punoljetni, oni nisu. Kome i koliko ide novca? 13,5 eura ide od 100 eura državi. Gospodin Sever je parazit. I to na širenje tih društava. Dakle, društvo ako nema 51 člana ne može imati ni pravo glasa. Raširili su po 100 društava, na primjer u gradu Osijeku ima sigurno 30 društava i nitko nema pravo glasa. Oni su uzeli monopol. Dakle, priča da politički nije. I tu, gospodine, usudim se reći da laže, neistine govori, da ne spominjem Baranju, HNS i tako dalje, da ne spominjem poribljavanje u Baranji, a tako i dalje, da ne spominjem uhvatio se športskog ribolova. Gospodine, ja imam 50 godina, pecam od 4. godine. Pustite športski ribolov. Ostavite rekreativcima, nama, umirovljenicima, ratnicima, umirovljenim vojnicima da ribolovimo na našim vodama u županiji. Sram vas može biti. Da, ja se ispričam, evo, zbog digniteta, evo, našeg gosta, da se ne vređamo, zamolit ću to, evo, i sve vas druge koji nas budete nazvali. Je li nam gospodin još uvijek na liniji? Ne, nije. Evo, može odgovor. Da. Može. Znači, baš sam krenuo na ovlaštenike ribolovnog prava, da sada zapravo ovo što najviše je aktualna tema, da to raščistimo i da zapravo pojasnimo našim sportskim ribolovcima. Samo bih htio reći, i ja sam hrvatski branitelj, tako da ne bi mislili dragovoljac. Imao sam 26 godina kad sam dragovoljno pristupio obrani Hrvatske države i nisam bio nigdje u zapičku, niti u Njemačkoj, niti u bilo kakvim sakrivajućim čoškovima. Tako da jednostavno, dobro, mislim da to nije. Tako da jednostavno ne bi mislili da sam ja sad, evo, tako slučajno politički postavljen za predsjednika Ribolovnog saveza Hrvatske. Idemo mi ovako. Znači, država je raspisala natječaj za dodjelu ribolovnog prava. Naša je želja bila 2003. kad je bilo prvi natječaj, da to bude na područjima županijskih saveza. Međutim, država je napravila natječaj na način da se mogu javiti sve i svatko po dogovoru. I ispalo je da danas imamo 131 ovlaštenika ribolovnog prava. Negdje su ovlaštenici veći, negdje su manji. Tako da u biti negdje je ovlaštenik jedno ribolovno društvo, negdje je više društava zajedno, to se zove zajednica, a imamo i 5 ovlaštenika na nivou cijele županije. To je bio stvar dogovora sportskih ribolovaca u onom trenutku kad je bio natječaj. Ono što moram reći, 20 godina je prošlo upravo sada prije do 2 mjeseca, prošle godine,
da su istekla ribolovna prava, znači na području Republike Hrvatske za 86 ovlaštenika. Svi su ponovo na natječaju se javili i ponovo su dobili vode i razlog je vrlo jednostavan. A to je da nije bilo elemenata da im se bilo što oduzima, jer inspekcija koja nas nadzire, ne samo slatkovodna, najmanje jedan put do dva put godišnje, nego i imamo mi zakon o udrugama i zakon o športu, znači je svi su dokazali da su uzorno pratili sve zakone i zapravo nisu imali nikakvih problema da i na ovom natječaju dobiju vode. Kolega auditira da bi trebalo biti jeftinija dozvola. E sada pokušamo objasniti u čemu je problem kod cijena ribolovnih dozvola i zašto je velika razlika ribolovnih dozvola, znači na području u kontinentalnom dijelu gdje su rijeka, jezera i na moru. Idemo ovako. Znači, na vašem području Osječko-baranjske imate 6 ovlaštenika, znači imate zajednicu Baranja, zajednicu Osijek, zajednicu Valpovo, Našice kao ribolovno društvo, zajednicu Đakovo i zajednicu Donji Miholjac. Digli su cijenu sa 80 evra ove godine na 100. Ja prihvaćam da je 20 evra puno za naše umirovljenike, ali živimo u društvu, ja se čudim da ljudi ne shvaćaju da je kompletno sve poskupilo. A ovlaštenik ribolovnog prava po zakonu, znači po zakonu, mora ispuniti ono sve što mu nalaže plan upravljanja. Plan upravljanja je dokumenat kojeg ne rade ribolovci, nego institucije, to su fakulteti. Znači, ribolovci koji su dobili planom upravljanja na nekom području upravljati sa ribolovnim fondom, znači u ribolovnim vodama RH, moraju se pridržavati sve onoga što piše u planu upravljanja. Kada je u pitanju poribljavanje, riba je poskupila. Kad je u pitanju ribočuvarska služba, i služba je na neki način sad veći trošak nego što je bila možda prije godinu ili dvije. Jer tu su vozila, gorivo, registracije tih vozila, i čamaca, i auta, i motora. I da sad ja ne idem u širinu, trošak koji je napravljen da se nešto ribolovnica, da je nešto poskupila, je u biti, ja prihvaćam za umirovljenike velik, ali je još uvijek realan iz razloga što je najveći uspjeh Sportskog ribolovnog saveza sa svim našim županijama, zajednicama i ovlaštenicima, da su ribolovci dobili ponovo upravljanje sa ribljim fondom. Ona priča kako je to u nekim drugim zemljama, u mnogim zemljama ribolovci nisu glavni i ingerentni na vodama. I to ne ulazim u tu priču koliko šta, zato što tamo ribiči uglavnom nisu ingerentni. Masa je koncesija ili negdje država vodi politiku, ali u Republici Hrvatskoj, da, znači, vode ribolovci. Zašto je to po mojem mišljenju i po mišljenju svih mojih suradnika dobro? Iz razloga, kada bi sad išli na prijedlog da se to okrupljava, pa da se dobije veća širina, struka će ponovo raditi plan upravljanja, i zapravo će pribrojati ponovo iste količine ribe, isti broj ribočuvara i cijena se neće mijenjati. Kada se radi cijena, razlika u cijenama od zajednice do zajednice je iz jedno par razloga. Brzo ćemo, negdje je veći broj ribiča, negdje je manji broj ribiča, negdje mora se ova vrsta više poribljavati, negdje ona. Kada se napravi stručna analiza i podvuče crta koliko šta košta, na kraju se daje prijedlog koliko će to godišnje biti ribolovna dozvola za sportski ribolov. Dozvola za sportski ribolov država ju je odredila, ja ću u kunama reći 100 kuna, 13,28, 100 kuna. Sve ostalo pripisuje ovlaštenik ribolovnog prava koliko mu je potrebno da može tu godinu po planu upravljanja zatvoriti sve svoje aktivnosti i da kod svih inspekcijskih nadzora budu papiri čisti, poribljavanje i sve ono što mora biti, da ne bi dolazilo do oduzimanja ribolovnog prava, odgovornosti i kažnjavanja volontera, to su predsjednici, i da ne nabrajam da na neki način na tom ribolovnom području moglo bi se desiti da onda nema 6 mjeseci, možda do godinu dana i sportskog ribolova. Iz tog razloga bi zamolio da shvatite da ova cijena od 100 evra, ona je gotovo sada u Hrvatskoj u 90% svugdje
u toj cijeni. Negdje je skuplja, možda je negdje još ostala 80 do 90 evra, ali 100 evra je nekakav prosjek. Što znači da vaši ljudi koji su čelni ljudi ovlaštenika ribolovnog prava nisu digli nikakve velike astronomske cijene. A dobro, ali bila je 66 evra. Da su iskočili iz okvira. To je na cijelom prostoru Republike Hrvatske tako. Da, ali ispričavam se, bila je 66 evra do prošle. Ne, prošle godine je bila 80 evra. Ali sa 66 na 80 je podignuta. To je pretprošle onda. Prošle je bila 80 evra. Samo jednu usporedu. More je jedna cjelina. Mm-hmm. Tu se dosta hvataju slatkovodni divi more. More je jedna cjelina. Nažalost, na moru nema poribljavanja, ribiče ne poribljavaju i nema ribočuvarske službe. I automatski je trošak manji i automatski cijena može biti nešto manja nego što je u slatkom dijelu. Ali nije točno da je ona mala. Poslušajte me sad dobro. Cijena, znači dozvole na moru, od 18 do 65 godina je 75 evra. A ako hoće loviti na paranglar, još plaća 30, vrše 30, osti 15, umjetnom rasvjetom 15, a veliku ribu još novi 75, 100 evra. Tako da nije baš tako da je dozvola na moru jeftinija od slatkovodna. Je, jeftinija je samo za jednu kategoriju, a to je za kategoriju starijih od 65 godina, za njih je točno dozvola, znači 35 evra. I onda ako žele isto ove djelatnosti, moraju nadoplatiti, znači ovo što sam sad već spomenuo za parangal, vrše, osti, veliku ribu ili umjetnom rasvjetom. Tako da ta razlika u cijenama nije velika, za razliku što mi imamo i poribljavanje i ribočuvarsku službu. Da, želim vas sada pitati... Još jednu informaciju samo dao za Osječko-baranjsku županiju, jako važno, to gledateljstvo sad prati. Znači, ove zajednice, Baranja, Osijek, Valpovo, Našice, kao društvo, Đakovo i Donji Miholjac, znači, oni su pokušali izračunati to matematički i potpisali su jedan sada zajednički reprocitet. I na tim otvorenim, to jest, ja ću reći, tekućim vodama. Znači, na tekućim vodama ribiči, ako kupi u Baranji, može ići u Miholjac, u Đakovo, i Našice, i Valpovo, i Osijek. Ili obrnuto, znači, na sve tekuće vode na tom ribolovnom području. Znači, potpisan je taj reciprocitet da se dobije ta jedna veća širina mogućnosti sportskog ribolova. Tako da, s te strane bi vas zamolio da na neki način ribolovci možda ne znaju da je potpisan taj reciprocitet. Ali je jako bitno, moramo izuzeti. Tu ne spada javna ustanova Park prirode. Ona je posebna zasebna cjelina i na njihovom području oni nisu potpisali reciprocitet i taj reciprocitet za taj dio ne važi. U to ja ne mogu ulaziti, to je javna ustanova, oni imaju svoje odluke koje su donesli i ja sa time osobno ne mogu ništa, ali čestitam svojim ribolovcima da su ovim reciprocitetom omogućili širi prostor ribolova, nabraja sa Miholja, Đakova, Našice, Valpovo, Osijek i Baranja. Cijela Baranja, sve tekuće vode moguće u ribolovu, osim da. Javne ustanove. Da, želim vas sada pitati, ali ćemo primiti telefonski poziv, jer ponovno, evo, duže vremena nam gledatelji ili gledateljica čekaju na telefonskoj liniji, a evo, za vas da se pripremite. Dakle, zašto ta ribolovna dozvola ne može vrijediti za šire područje ili za cijelo područje Republike Hrvatske u našem slučaju? To je nekako, čini mi se, veći problem koji tišti. Evo, ribiče, zadržite misao, idemo na naš telefonski poziv pa ćemo nastaviti razgovor. Halo, dobar večer. Jel me čujete? Čujemo vas, da, lijepi vam pozdrav. Ma, čujte, malo je zamorio baš taj gospodin Seven. Da, ja... Kao prvo, htio sam pitati, to je savez, uveo mi koji smo položili ovaj dozvolu, ovu potvrdu, tu zamjena to klasifikacije te dozvole je uzeto 100 kuna. Pazite, mi smo to položili i 100 kuna. Me čujete? Čujemo vas, da, recite. Da. I znači, to je jednostavno 100 kuna, mislim, to je ogromna cijena. Onda drugo, pa sve je ultimativno. Znači ovako, ako nemaš tu novu potvrdu, znači mi su položili, ja 50 godina pecam, i ako nismo položili tu dozvolu, nismo mogli izvaditi, znači, dozvolu ovu, odnosno članarinu, nismo mogli izvaditi ni dozvolu. Onda, uveo je neku člansku iskaznicu od saveza. Mislim, ne znam zašto, ako se ne može na cijelom savezu pecarskom dozvolom. I treće, ova aplikacija, gledajte, mi smo stariji ljudi. Uveli su da prilikom na vodu, mislim, vi znate, vi ste upućeni s tim tom aplikacijom koja je bila, znači to se potrošilo ogromne novce.
Gledajte, ribočuvari čuvaju da ne bi neko sa dozvolom gdje nije kupio na njihovoj bari, došao tamo pecati, tu su arogantni. Znate, znači oni ne čuvaju ribu od ribokradica. To bi trebali državni organi raditi. Oni čuvaju ribu da ne dođe neko, ja sam imao puno slučajeva da sam došao vati pjedere, oni su se srčali šta ja tu radim, ja nisam njihovu dozvolu, pogotovo i u Baranji. A nije to slučaj samo tu. Gledajte, neka kaže gospodin Sever, koliko se potroši na ribu, koliko bi se potrošilo da jedna, znači mene ne zanima 20% dio, mene zanima rekreativni dio, znači koliko bi se potrošilo novac da nema saveza, da nema tih ljudi 5 dnevnice, nekom pogleda, nekom kaže neku cijenu, koliko se da non stop to poribljava. Gledajte, a gdje je ta riba što se poribi? Znači riba ima sve manje i manje, ma nas ne zanima ta riba. Nas ne zanima da ću ništa uvati. On priča na moru neki paranglavito, to su tone ribe, kile ribe. Ovdje ima jednu, dvije ribe koje može znosti. I gledajte što je još, u zakonu piše da klubovi ne smiju prodavati dozvole ako nemaju aplikaciju, to se vidim da se ustiti sa ovim vremenom. Da, jesmo, da. To se reći samo to. I sad naputke daju ljudima da samo moraju imati aplikaciju ako idu s vode sa ribom. A kako će tu ribu nositi kad uopće nema aplikaciju? Mislim, gledajte, i sve je to ultimativno. I šta je to ribovno pravo? Šta to znači? To nije ribovno pravo, to nema nigdje u svijetu. To nije to neka koncesija ili nešto. Gledajte, jedni imaju jednu sobu i prodaju 100 dozvola. A ovi drugi imaju, moraju čistiti, sve prodaju 5 dozvola i ovi kod njih idu batati ribu. Mislim, sve je to nakarano, to nema veze s ničim. Sportski ribolov mora biti odvojen, a rekreativni ribolov mora biti dostupan, pogotovo nama, što je gospodin rekao prije mene, mi koji smo branitelji, HRV i tako sve, koji nam je to jedina ljubav od prije do sad. Evo, ja se izvinjam što sam zamolio. Da, hvala vam puno na uključenju. U svakom slučaju, htjeli bi evo da što evo, više kažemo. Onako kratko ću dati odgovor. Ma ja poštivam svakog gledatelja i svakog sportskog ribolovca da on ima pravo svoga mišljenja i da on vidi nekakvo rješenje na koji način bi se to moglo jednostavnije rješavati, mogućnost ribolova, da je jeftinije, da nekako to ribiči lakše plate i tako dalje. Međutim, postoje zakonske regulative u Hrvatskoj. Ja ne mogu preko njih preskočiti. To je pod broj 1. Pod broj 2. Meni je strašno znao što mnogi sportski ribolovci jesu članovi 30, 40 i 50 godina, ali mnogi nisu nikada imali nikakvu funkciju. I zapravo ne znaju što znači kad sjedi čovjek na funkciji i ima odgovornost. Inspekcija vas nadzire. Ovo ovdje sad mogu sad reći. Evo ga. Ovo je službeni dokument zajednice Osijek. Prije 2 godine 2400, pretprošle godine 2800, prošle godine 5200. Baranja poribljava, otprilike pitao sam oko 3300, 3500, 3800, sve zavise od godine do godine koje vrste moraju pustiti. Znači, vode se ipak poribljavaju iz razloga što se moraju poribljati. Koje se vode poribljavaju, ja to ne znam kao predsjednik saveza, jer ja ne hodam sa tim ovlaštenicima po vodama, da li baš se sve grabe ili svi rukavci, ali uglavnom riba se mora puštati gdje piše. Piše u planu, kud i gdje, koliko čega. Tako da inspekcija nadzire. Vjerujte mi, da se to ne napravi, oni bi ostali bez ribolovnog prava. Ali ja hoću još jedan put reći svojim ribolovcima. Ma da se okrupni, ne znam kako, da je jedinstvena dozvola u Hrvatskoj. Onda iza toga mora stajati država, da bi to tako bio ribolov. Ali vjerujte mi, neće vam dozvola biti 100 eura. Biće vam sigurno 200. Jer taj aparat košta. I vjerujte, najjeftiniji aparat trenutno sada za sportski ribolov je ovaj model kojeg već imamo uhodan ponovo, znači na drugom natječaju koji je opet 20 godina dodijeljen našim ribolovcima da gospodare sa ribama u ribolovnim vodama Republike Hrvatske. To je najjeftiniji način. Ne da govorim paušalno, nego znam jer sam u tome 100%. A oni koji nažalost nisu u tom rukovodećem dijelu, oni misle da ja sad nešto pričam bez veze, da to ne drži vodu i da to nije istina. A vjerujte mi, da dođu koncesije,
Neće vas Marko ili Hans ili John pitati li imate vi 100 evra, nemate. On će metnuti 300. Ako imaš novce, plati, ako nemaš, gledaj vodu. Ja vam, dragi moji ribolovci, stvarno vas poštovam i cijenim i ja sam iz malog naroda. Ja kao predsjednik Saveza, koji sam dugo u Savezu, imamo lijepi proračun. Vjerujte mi, imao sam financijske inspekcije i evo sad je, kažem, nadzor. Sve je čisto. Ja nikad nisam kupio auto da se vozim u nekom Audiju, da ja uživam u novcima Saveza, da glumatam, da imam nekakvu plaću jer ja sam volonter, ja nisam plaćen. Tako da hoću reći, nema tu ničega spornoga da sad mi nešto radimo što nije u interesu sportskih ribolovaca. I budimo sretni da uopće još ima ljudi koji se žele primiti ovoga posla. Ja se bojim da ćemo još ovo malo ljudi što imamo rastjerati i mogu vam reći, doći će do jedne anarhije. Ja poštujem gospodina Hajdukovića koji je on dao jedan prijedlog koji je dosta simpatičan svim mojim sportskim ribolovcima koji su manje platežne moći. Ali neće taj prijedlog držati vodu da i slučajno saživi jer cijena neće biti manja isto nego što je sada, nego će biti još veća i skuplja. Vjerujte mi na moju riječ, ja vas nisam prevario, nemam za to razloga. A ono što je najvažnije da znademo već jedan put, sva priznanja koje smo dobili od Hrvatskog olimpijskog odbora, od predsjednice, od svih institucija, Svjetske federacije za ove neke velike manifestacije, imamo taj rad sa djecom, znači imamo jedan pogon i rekreativni i športski. Znači ovlaštenici više vode politiku oko tih riba, zaštita i svega onoga što moraju po zakonu, a Savez sa svojim suradnicama u športskom smislu. I jedna smo uzorna organizacija u Republici Hrvatskoj. Pa ove zemlje oko nas se mogu sakriti. Jedna Slovenija. Sada smo se digitalizirali, promijenili smo dokumente. Svi su uvezani i u kompjuterskom smislu od udruga zajednica Županija Ribolovni savez Hrvatske. Pa mi se nemamo čega sramiti. Rekao sam da smo u tri najjače top destinacije u svijetu. I na kraju hoću reći mojim dragim Slavoncima, mojim Osječanima i Barancima, pa vi imate najjače i najljepše vode u Republici Hrvatskoj. Vi imate takva područja i prostora, mogućnosti ribolova. Vi danas, kažete, joj, dajte mi dozvolu da mogu ići svugdje. Pa vi danas, da idete u ribolov, ne možete obići samo cijelu zajednicu Baranja u jednom danu da odjete na sve vode koje su pod tom zajednicom. Ali dobro, ali nije... I u čemu je problem? Znači imate prostora da uhvatite prekrasne ribe ako idete u ribolov. Za razliku, evo ja živim u Bjelovaru pa mi nemamo ništa. Meni rijeka Česma preko ljeta presuši, imamo 20 malih ribnjačića od pol hektara do hektara. Pa to ribolov? To je ono, Bože dragi, da nešto imamo i te konzumce kupimo na ribnjačarstvu, pustimo i odmah to ispjecamo. I ovaj prekrasni prostor imate u kojem treba razvijati ne samo šport, nego i turizam i uživati u ribolovu, a vi imate mogućnosti najbolje u Republici Hrvatskoj. I ne vidim razloga da se radi nekakva pobuna, jer, kažem, cijena je identično gotovo ista u cijeloj Republici Hrvatskoj. Ali imamo ipak apsurdnu situaciju, primjerice u samome Osijeku. Čovjek koji kupi ribolovnicu za Osijek, recimo, može ići na pecanje samo s jedne strane Drave, a s druge Baranjske strane. Sada su potpisali, evo, pročitao sam. Zajednica Baranja, zajednica Osijek, zajednica Valpa, Ribičko društvo Nasiće, zajednica Đakova i Donji Miholjac su potpisali reciprocitet i sve tekuće vode mogućnost ribolova. Znači, proširio se prostor i evo, ja se moram zahvaliti novom županu koji je tu isto odigrao jednu dogovornu igru sa svim predstavnicima, znači, mojih ovlaštenika ribolovnog prava i u suštini sada ribiči imaju širi prostor za sportski ribolov na ovom području. Ali za cijelu Hrvatsku ne može? Ne, za cijelu, pazite, vi ste dobili... A zašto može u drugim zemljama? Imate plan upravljanja i dobili ste svoj prostor u kojem morate ispuniti sve obaveze po ovim svim, vidite, pogledajte vi koliko je to samo po zakonu o zlatnom ribarstvu. Pa dobro, ali to se može mijenjati, zakoni se su tu da se... Zakon se može promijeniti, ali se neće drastično promijeniti. Jer država neće preuzeti vode, to vam garantiram. Ovo sve što smo mi 20 godina gradili kroz te ribolovne organizacije, da to na neki način funkcionira.
Znači, stručne osobe koje su odškolovane, morate imati stručnu osobu, svaki ovlaštenik. Znači, morate imati te ribočuvare, morate imati te sve ljude koji znadu oko tih papirola. To sada uništiti nešto ponovo iz početka, pa to je ono, samo da. Kula od karata se ruši. Da, primit ćemo još jedan telefonski poziv. Evo, meni je iskreno žao, tema je takva da privlači vašu pozornost. Ne možemo vas evo uključiti svim tim redoslijedom, moramo dati priliku i gospodinu Severu. A evo, molim vas još dakle, jedan razgovor, jedan Halo. Telefonski poziv u jednoj minutici, ako se možete svesti u to. Halo, lijepi vam pozdrav. Halo. Halo, čujemo vas. Evo, kažem, molim vas samo vrlo kratko. Halo. Halo, čujemo vas, da. Dobar dan. Da, recite. Halo. Halo, čujemo vas. Evo, već smo vam nekoliko puta rekli. Da ste... Ja sam isto Ribić iz Osječkog područja. Sam uzeo dozvolu. Da, stišajte samo, molim vas. U Baranji. Mislim da je ovaj koncept totalno loše postavljen. Jer ja kad sam na skupštinama društva pokušao nešto promijeniti, sve je to učmala atmosfera, nitko tu neće ništa. Predlagao sam da se Zmajevački Dunavac, da se napravi radna akcija, da se to malo da se taj trulež i to, da se to iščisti. Pa čemu služe ribolovna društva, nego da dijelom i radu i privređuju i gospodare sa svojim područjem. Ništa od toga, kaže, nama su vezane ljudi. Znači, sustav je totalno krivo, kažem, i takav je sustav i mi ne možemo tu ništa. Druga stvar, ovo što ljudi govore, potpuno podržavam to. Rekreativne ribolovce i sportske ribolovce treba odvojiti. Mi smo stariji ljudi, starije populacije, mi, i kaže, otišli novci za poribljavanje. Ma kako poribljavanje sa šaranom koji je konzum? 7 dana zabave, poslije 7 dana više nema ni zabave, nema ni ribe. Ja ne znam čovjek, taj naš predsjednik. To se vidi da je on kabinetski čovjek, da on sve te zakone zna normalno kad radi s njime. Jeste vi, gospodine, kad čuli da se radi strujom? Da nitko to ne hvata, da nitko to ne provjerava, da nikad ne možemo u sredstvima javnog priopćavanja kad neko se uhvati da se to naglasi pa da ljudi znaju da se nešto pokreće. Da u tisku, u vašim emisijama, da se može to reći pa da ljudi vide da se nešto pokreće. Koordinacija policije. Ja sam 2 puta sa vode zvao policiju. Graničnu policiju udalju. Da, ispričavam se, evo moramo... Da su izašli, nisu izašli. Ja nemam blage veze, nemam nikakve informacije. Da, ispričavam se, evo moramo stvarno prekinuti s obzirom da nam je vrijeme pri kraju. Hvala vam puno na uključenje. Ostalo nam je... Znači, prvo da razjasnimo jednu stvar. Rekreacija po zakonu ne postoji. Znači, rekreativni ribolov ne postoji. Postoji športski ribolov. Ne postoji. I rekao sam da radimo po zakonu o udrugama, zakonu o športu. U športu vam jasno piše da je rekreacija sastavni dio športa. Znači, to ne postoji i neće postojati. Idemo dalje. Da na kraju zaključimo ovaj zakon koji je sad na snazi, koji se kritizira da je loš i da nije dobar. Svaki zakon u Republici Hrvatskoj se donosi u Hrvatskom saboru. Pa gospodin Domagoj Hajduković sjedi u tom saboru i imao je prilike 2019. utjecati na taj zakon da se doradi ili nešto promijeni kada je bio, znači, u čitanju. Isto tako, taj zakon kad ide na, znači, u proceduru saborsku, on je na javnoj raspravi, znači na internetu možete, koji znadu, sudjelovati u kreiranju prijedloga zakona. Svi koji su sudjelovali, bilo je obrađeno njihovi prijedlozi i ušli su neki i u zakon. Znači, bila je javna rasprava o tom zakonu. I sad ne vidim razloga, ako je on prihvaćen 2019. da sada već on toliko ne valja. A zapravo, rekao sam vam u uvodu da smo digli u Hrvatskoj državi ribolov i u športskom i u rekreativnom dijelu na najveći nivo i da spadamo u red 3 najjače zemlje, ne u Europi, nego u svijetu. Gospodine Sever, zaključno u doslovce jednoj minutici, kakvu poruku šaljete evo, svim našim ribičima? Pa ja zamoljavam sportske ribolovce da shvate da ovi moji ljudi koji su na terenu, jer Hrvatski savez ne određuje nikakve ove cijene,
Ja imam neku drugu ulogu, više sam za sport. Ali ovaj rekreativni dio, znači gdje su ovlaštenici ovoga, ti koji donose prijedloge i usvajaju ih na svojim skupštinama te cijene, jer im je zakon to omogućio, vjerujte mi, matematički izračunavaju vrlo korektno i pošteno da mogu opstati i da ne plaćaju kazne kod inspekcijskih nadzora i da oni, to jest vi kao članovi tih organizacija, ste ti koji gospodarite sa ribama u Republici Hrvatske i ribljim fondom. Ova politika, bojim se da može početi urušavati ovaj sustav i da će nam se desiti u vrlo brzoj budućnosti, ako to bi prošlo, ja neću reći da će proći, ali neće. Uglavnom, ja se osobno sa svojim suradnicima sam se čuo, ne slažemo da ide taj zakon u izmjene i dopune, jer sad upravo su dobili vode na 20 godina, 86 ovlaštenika i sad ovi ostali do 131 će kroz godinu dvije isto i biti na natječaju i oni će dobiti ponovo. A onaj ko predlaže, nemam ništa protiv, ali bojim se da se sustav može urušiti i to će biti na štetu svih ribolovaca, posebice onda tek umirovljenika. Da, evo s tim ćemo i završiti na neki način. Hvala vam puno, evo što ste... Hvala vama i ja stvarno želim svojim ribolovcima puno zdravlja, puno uspjeha u sportskom ribolovu, rekreativnom i u športskom, i da imamo razumijevanje jer mnoge stvari su poskupjele i mislim da ovi 20 evra puno je, ali u okviru ste svih u Hrvatskoj i u okviru poskupljenja ribe i troškova ribočuvarske službe. Da, evo s tim ćemo i završiti. Hvala i vama poštovani gledatelji što ste nas pratili i danas. Doviđenja, do novoga susreta.